porporele. Inače, to je sinonim romantičnih susreta, mjesto sastanka mladih ljudi. Ljeti se ovdje kupaju, igraju se vaterpolske utakmice, održava se i tradicionalna noć porporele. Tu se na večer pušta lagana muzika. Ma zapravo je zanimljivo da ovdje ima kupača tijekom cijele godine, čak i zimi, kada je lijepo vrijeme i kada ne pada kiša. Danas pada kiša, nema kupača. Prekrasan je pogled na otok Lokrum, na Ploče i na Srđ. A sad idemo vidjeti ružu vjetrova pored crvenog svjetionika. I evo je, to je ruža vjetrova. Ruža vjetrova je prikaz, zapravo prikaz smjera puhanja vjetra. Ovdje vidite tri urezane riječi, znanje, vjera i srčanost. To je bila misao vodilja dubrovačkih pomoraca koji su išli u svijet po svakakvim uvjetima. Na ruži vjetrova možete vidjeti početno slovo naziva vjetra. Naprimjer, O, oštro, ili sjeverni vjetar, tetramontana, maestral, lebić, i tako dalje. Bura i jugo, dakle sjeveroistočni i jugoistočni vjetar, su najvažniji vjetrovi, igraju veliku ulogu u našim životima. Ljudi ovdje vjeruju da ti vjetrovi utječu na naše raspoloženje i na naše zdravlje. Bura može biti tako snažna da čupa drveće i slada, otpuhuje crijepove, skrovova, trajekti ne mogu isploviti iz luka, avioni ne lete. To je hladan vjetar, ne samo da čisti nebo, nego čisti i našu glavu. Svi se osjećaju zdravije nakon bure. A jugo je vlaženik vjetar koji puše iz smjera otoka prema obali, donosi toplinu, vlagu, kišu, kod ljudi uzrokuje depresiju, bolove u tijelu, mrzovolju, zovemo ga vjetar od fjake.